Damir Banspit je s pijem živi već 23 godine. Kaže, bilo je uspona i padova. Sada se osjeća dobro, ali eksu mu kćerkini uspjesi. Ipak nisu svi njegovi suborci tako prošli, a najviše ih boli zanemarenost. Masa ljudi, stručnih osoba, političara, stavlja jednu vrstu stigme na oboljele, tako da se sami članovi povlače u sebe, ne ističu se, ne dolaze u kontakt sa bilo kim. S oboljelima od PTSP-a od ratnih godina do danas radi dr. Dragan Babić. Ističe, neki su se uspjeli izliječiti. Međutim, veliki je broj onih koji su potonuli još dublje jer se osjećaju nesigurno, odbačeno i ne vide rješenje svog problema u sadašnjim ekonomsko-socijalnim prilikama. S njima pate i njihove supruge, djeca. Danas ljudi koji imaju posttraumatski stresni poremećaj imaju komorbidne ili pridružene bolesti. Pa mnogi koji imaju PTSP imaju osim toga i depresiju i alkoholizam, postali su ovisni o nekim psihoaktivnim tvarima ili imaju poremećaje ličnosti. Da je greška prema oboljelima od PTSP-a napravljena već kod donošenja zakona o pravima branitelja, svjesni su i vladajući. Zbog toga su potrebne njegove izmjene. Kad su pitanje oboljeli od PTSP-a, da je prema njima učinjena nepravda, a posebno oni koji su izvršili suicid samoubojstvo. Jer je zakon definirao, ako si obolio i izvršio samoubojstvo, do toga datuma imaš pravo, a iza toga nemaš pravo. Tamo je stavljen datum do kada čovjek može oboliti od PTSP-a. A svi znamo da je, nažalost, ta vrsta oboljenja nije vezana za vrijeme. Iako je već odavno bilo vrijeme, oboljelima od PTSP-a potrebna je pomoć i resocijalizacija kako bi konačno ponovno postali dijelom društvene zajednice.